U praksi to znači sljedeće. Uz sestru koja je po noći ekstra iz županijskog standarda, još bude prisutan i vozač, što omogućava u stvari prisutnost u noćnoj smjeni tima T1 koji regularno funkcionira i tima T2. To znači da pacijent koji se opskrbi u timu T1 slobodno se može predati timu T2, dakle stručnim osobama, medicinskoj sestri i vozaču koji će ga prevesti do bolnice ako je potrebno. Godišnje imamo jako puno intervencija, tu imamo puno općina, vrlo veliko područje. Evo, samo jedan tim je dnevni, međutim ovaj noćni nam itekako olakšava. Udio sufinanciranja pojedine jedinice lokalne samouprave određen je po broju stanovnika. Potpisivanjem sporazuma preuzeli smo obavezu da i ove godine sufinanciramo tim T2 upravo za zadržavanje takvog jednog na standarda. Broj intervencija na Labinštini tijekom cijele godine je konstantno visok. Ambulantnih pregleda unutar ispostave ovdje ima značajno više u odnosu na druge istarske ispostave. Visok je broj hitnih intervencija na terenu, te se kreće od 1200 do 1500 godišnje. Broj je konstantan kroz godinu s vrlo malim povećanjem tijekom ljetnih mjeseci, što nije slučaj u drugim ispostavama. Ne vjerujem da su građani Labinštine za toliko bolesniji od drugih građana Istarske županije, nego očito nešto bi trebalo malo promijeniti u sustavu. Pružanja primarne zdravstvene skrbi, cjelokupne primarne zdravstvene skrbi na području Labinštine. Družetić pritom ističe nekoliko organizacijskih problema, primjerice u obiteljskoj medicini i pedijatriji, gdje su nedovoljno dobro organizirane zamjene tijekom odsustva ili izvan radnog vremena liječnika primarne zdravstvene zaštite. Ako jedan liječnik radi ujutro, njegovi pacijenti popodne nemaju se kome javiti jer nema organizirane smjene između timova, između koncesionara. Nažalost, ti su pacijenti upućeni na hitnu medicinu, zaključuje Družetić.